Po planinama i brežuljcima jugozapadno od Novog Travnika i istočno od Bugojna smještena su sela koja čine župu Pećine. Granice župe ucrtala je priroda i povijest. Prvi pisani spomenik u ovome mjestu je pismo bosanskog kralja Tvrtka I iz 1380. kojim proglašuje Hrvoja Vukšića velikim vojvodom, darujući mu između ostalog i područja uz rijeku Lašvu. Plodna kotlina, pogodna za zemljoradnju i planinsko područje na kojem se uzgajala stoka, činili su ovdje solidne temelje za život. Uspostavom redovite crkvene hijerarhije u Bosni i Hercegovini 1881. godine i imenovanjem Josipa Štadlera prvim nadbiskupom Vrh Bosanskim, Kongregacija za izvanredne crkvene poslove daje mu dekretom na raspolaganje 26 župa, među kojima je i župa Pećine. Na njegov zahtjev 1886. godine blagoslovljen je kamen temeljac u selu Gornje Pećine, koje su se nametnule kao središte vjerskog života ljudi ovoga kraja, što je bio razlog da se tu smjesti i buduća crkva. Crkva ova koju sada vidite ovdje nije bila ovakva. Kad je uspostavljena župa Pećine, onda nije bilo crkve u Pećinama, bila je takozvana kapela. A u vrijeme turske vladavine naše župe, većina naših župa zapravo bile su tako formirane da je u župi napravljena župna kuća koju su narodi zvali kapela. Obično bi u prizemlju bila misa, a svećenik bi stanovao gore na katu. Crkva je građena sa velikom potporom Isusovaca iz Travnika koji su tada vodili sjemenište u Travniku i oni su, budući da je posvećena srcu Isusovu, rado pomagali ovdje da nastane župna crkva koja je nastala u prvotno vrijeme. Ovdje vidimo kao da je crkva sastavljena u dva dijela. Sastavljena je ovaj stari dio koji vidimo, to je ovaj uski dio naprijed, to je zapravo izvorni dio crkve koji je iz te godine 1900. kad je počela se praviti. Ovaj novi dio nastava gori pravljen je 1971. godine kad je crkva proširivana, jer ta mala crkva nije mogla primiti sve vjernike. Ne smijemo zaboraviti da je župa Pećine nekada brojila preko 3.500 duša. Tada je bila crkva premala da primi sve vjernike, pa je onda trebalo proširivati crkvu. Ovdje su od 60. godina ljudi počeli raditi u inozemstvu. Odlazili su u Njemačku, u Austriju i po Hrvatskoj, tako da je sela ove župe su odjednom ekonomski podigla se. Tako da su gradu dolje zvali ovo Mala Švicarska, jer su ljudi, mještani ove župe, bili poprilično bogati. I neko vrijeme kad bi ovdje neko tražio plac za gradnju kuće, da je plac u ovoj župi, pogotovo u Pećinama, bio skuplji nego dolje pri gradu, negdje u polju, jer se cijenila zemlja. Potom se vidi da su ovdje ljudi zapravo domaći, autohtono stanovništvo koje je cijenilo zemlju i nije je prodavalo. Oni su uvijek zemlju kupovali i nisu dopuštali da im se zemlja rasipa. I upravo iz te ljubavi prema zemlji oni su ostajali na ovim područjima sve dok ih ovaj rat nije pokrenuo. Dragi štovatelji srca Isusova, dobrodošli. Dobrodošli u najstariju župu ovog dijela Lašvanske doline. Dobrodošli u župu u kojoj nikada do 1993. godine nije nestalo katolika, nije nestalo vjere. Točno u ovo vrijeme prije 19 godina ovaj svijet je proživio kalvariju. 19 godina poslije, pogledajte, nema puno svijeta, nema svijeta koliko je tada bilo. Ali se okupljamo, dolazimo ovdje, molimo se i ta vjera nas
čuva i vraća. Rat je došao u ove krajeve već 1992. godine. Uspostavljena je bila linija ovdje gori na ovoj kosi koja gravitira prema Donjem Vakufu, jer tamo su bili već Srbi zauzeli položaje na tim područjima. Nije bilo neki okršaja veći ovdje župi, međutim 1993. godine kad je došlo do sukoba između muslimanskih postrojbi i Hrvatskog vijeća obrane, onda je došlo do kompletnog iseljavanja travničkog kraja. Dakle, kako je Travnik počeo iseljavati župa, tako i ova župa odjednom došla u situaciju da su se prešli dakle preko planine gore, predale se srpskoj vojsci. Oni su i prihvatili su na svoj način. Žene i djecu su odmah proslijedili u Hrvatsku, a muške, negdje oko 450, smjestili su na Manjaču u logor. Oni koji su bili sposobni za rat. Oni u logoru nisu dugo ostali, negdje 2 mjeseca su ostali u logoru muški kad je izvršena razmjena, tako da su i oni razmijenjeni. Poslije su, tražeći svoje obitelji, jednostavno ostali živjeti u Hrvatskoj ili u Austriji ili u Njemačkoj, a neki su otišli u prekomorske zemlje u Ameriku i u Australiju. Crkva koju vidite sada, ona nije bila srušena za vrijeme rata, bila je devastirana. Župska kuća je bila spaljena, ali crkva nije. To je karakteristično da je ova crkva zapravo tek 1996. zapaljena. Ja sam na Božić došao imati misu ovdje u crkvi sa nekoliko mještana i župljana. Kad smo došli kroz maglu smo vidjeli da je sve izgoreno. Ko je to napravio? Pretpostavljam da je neko došao u ono vrijeme uoči Božića da nam pošalje jasnu poruku i mislim i vjerujem da to nisu naši susjedi, dakle muslimani naši susjedi kojima smo imali prije rata i dobre odnose, nego pretpostavljam da je u to vrijeme neko došao sa strane i koji su bili naseljeni eventualno tamo u Travničkom kraju i zauzeli su tamo jedan položaj, vjerojatno planirajući da ostanu tu kao nekakva militantna skupina koja će terorizirati ovaj grad. Kršćanstvo mijenja ovaj svijet ako se kršćanstvo upotrebljava. To bi značilo ako se živi ono što se vjeruje, ako činimo ono što Isus od nas traži, uistinu ovaj svijet postaje boljim, ljepšim i ugodnim mjestom za život. Možda ćemo se pitati, pa što to ima sa presvetim srcem Isusovim? Itekako ima. Jer i ono što mi danas slavimo, i onaj zavjet koji smo došli ispuniti, i naš dolazak u svetu misu, u pećine, ako ne budemo živjeli, onda neće dati onaj pravi smisao. Zato i mi, draga braćo i sestre, evo slaveći današnju svetkovinu, slaveći presveto srce Isusovo, evo trebamo to srce nasljedovati u svome životu i živjeti kako bi ova naša današnja svečanost i naš dolazak dobili svoj puni smisao i puno značenje. Sluga Božji Josip Štadler, koji je prvi vrhbosanski nadbiskup, zapravo želio je da u svakom dekanatu bude jedna župa posvećena srcu Isusovu. Međutim, on je htio da to budu centri u gradovima, dakle da budu župe u gradovima posvećene srcu Isusovu. Tako je htio da ova župa bude posvećena Svetom Vidu. Međutim, župljani koji su bili privrženi proslavi srca Isusova, čašenju srca Isusova, nisu nikako dopuštali promjenu patrona, tako da su zadržali taj izvorni svoj patron srca Isusova. Ako biste pitali stare ljude gdje se nekada misa govorila ovdje, onda bi vam oni počeli nabrajati te naše brežuljke ili proplanke. Karamlija, recimo, gore, misa je govorena za Svetog Iliju na Karamliji.
Onda ovdje gore na Poviš Donji Pećina na brdu Đaprovici bila je misa na Spasovo. Na Rudoj, gdje je sada kapelica posvećena Maloj Gospi, tamo je misa govorila se na Malu Gospu. Tamo isto na Rudoj ima križ, sada obilježeno je križ, to je isto brdo Svetoga Ilije. I tu je misa nekada govorena na Svetog Iliju. Dolje u mjestima, selima koja pripadaju Novotravničkoj župi, isto postoje ta određena groblja ili mjesta gdje nekad neko stradao ili živio svetim životom, da ljudi hodočaste na ta mjesta i tu obavljaju svoje zavjete i bez mise, ali svakako da su ta mjesta bila mjesta dolaska, pobožnosti, skrušenosti ljudi ovoga kraja gdje su oni tražili utjehu i zagovor i pomoć Božju. Mi smo kao domaći koji smo rođeni ovdje u ovim krajevima nastojali poslije rata, nismo mi ljude nagovarali da se vrate u onom smislu, jer ako nekoga nagovara da se vratiš, onda imaš za njega rješenje. A budući da rješenja mi nismo imali u onome smislu, lako je kuću obnoviti. To je najlakše kuću obnoviti, ali kad dođeš u svoju kuću, onda trebaš u toj kući od nečega živjeti. Poljoprivredom se baviti na ovim područjima, kao što vidite, teško može toliko stanovništva poljoprivreda hraniti u ovim krajevima, gdje možda bi uspijevalo stočarstvo i neke farme koje bi se mogle organizirati u tome pogledu. Do sada stalno nastanjenih na ovom području 173 župljana koji žive, dakle, od onih 2300 predratnih, sad je samo 173 koji stalno žive i borave ovdje. Međutim, ovo ljeto kad dođe, krajem 5. mjeseca, početkom 6. mjeseca, počinju sela oživljavati, a ove kuće što vidite obnovljene, to su zapravo ljudi koji rade u Austriji, koji rade u Njemačkoj, koji rade u Hrvatskoj i domaći koji žive ovdje. Oni su počeli sami svoje kuće obnavljati i onda oni svoje godišnje odmore ne provode na moru, nego dolaze ovdje i provedu godišnji odmor, a djeca koja su rasla po tim europskim metropolama sretna su kad dođu ovdje, žive, mjesec dana provedu kako treba u zdravoj prirodi i zraku, tako da doista primjećujem kako su djeca koja dolaze zavolila rodni kraj svojih očeva, svojih roditelja i mislim da će se navraćati i dolaziti, da će dolaziti i dalje, tako da se župa održava na životu. Ima nekoliko i mlade obitelji, to danas je bila prva priča, vidjeli ste da ima i djece nešto, pa hvala Bogu, neka to bude dobro sjeme za jedan dobar početak, novi početak.